Evo još jedanput se nalazimo u Osijeku na preskonferenciji, na obraćanju novinarima povodom dobro World Cupa u gimnastici. Izuzetno mi je drago da sam opet danas ovdje i drago mi je da će ove godine ovaj veliki gimnastički turnir imati jednu dimenziju više. Dakle, prelazimo u kvalifikacijski turnir za olimpijske igre, to je sa one sportske strane vrlo važno za hrvatsku gimnastiku. A naravno da dolazak ovakvih ljudi i gostiju na ovako međunarodno natjecanje povećava broj dolazaka kako posjetitelja, natjecatelja, stručnih timova, novinara iz različitih zemalja svijeta i naravno da povećava broj tih dolazaka u regiju, a regija je Slavonija. Sportski turizam je jedan od najbržih rastućih segmenata turističke industrije i Hrvatska, s obzirom na rezultate koji hrvatski sportaši postižu, imaju veliku perspektivu i potencijal i upravo ovakve atraktivne lokacije što je Osijek omogućava da kombinaciji sportskog događaja i autentične gastro ponude i svih outdoor aktivnosti koji se nalaze u ovoj regiji pozicionira Hrvatsku na karti Europe i svijeta kao poželjnu destinaciju za dolazak u 12 mjeseci, da li je to predsezona, posezona ili sama sezona. Prema tome svima veliko hvala koji će doći i veliko hvala Hrvatskom gimnastičkom savezu i gimnastičkom klubu Žito na organizaciji još jednog velikog natjecanja u gimnastici u Hrvatskoj, Osijeku, Slavoniji.